Lijep pozdrav svima. Ovo je moj stari novi roman, dopunjeno izdanje Kiša boje tulipana, sa novom naslovnicom, svačim nečim novim. Evo, za danas ću vam pročitati jedan ulomak iz ovog romana kojeg sve više i više volite. Šareni brusketi. Voljela sam ugošćavati ljude, ali zbog činjenice kako su moji gosti potpuni stranci, imala sam neku čudnu tremu. Već u 17 sati sve je bilo spremno za njih. Došli su točno u zakazano vrijeme. Moji gosti u prosjeku 40-godišnjaci bili su jako uljudni, simpatična gospoda, tako da sam bez obzira na nepoznavanje uprzo našli zajedničke teme za razgovor. Gospodin Bavrka me pri upoznavanju predstavio kao slikaricu i pjesnikinu, što je od svih najbolje upamtio Goran. Što se kasnije događalo u njezinom ateljeu i što se kasnije događalo s Goranom, to možete provjeriti u romanu naslova Kiša boje tulipana. Pozdrav!